u subotu. Inače ima u Hercegovini, eto, ajde da javljam se svrstam u Hercegovini, ima strašnih pjevača i ljudi koji su izuzetno uspješni u tom svijetu. Tiče i zabavne muske i narodne muske. Stvarno, koji god je s ovih prostora došao, što se kaže, osvjetlo je obraz. S ovih krajeva naših, jaka je konkurencija, ljudi pjevaju gore ekstra. Mi nekako, Bosanci, muziku dušom donosimo. Ja ne znam kako to. Kod nas svaka je pjesma različita.